nekoga domaće sunce ipak ljepše grije. Ima li ko u administraciji da pomogne da se poveća broj ovakvih priča? Leila Miller jedna je od uspješnih osoba koja se iz Amerike vratila u Bosnu. Tamo je živjela 14 godina. Mnogi naši sposobni ljudi, intelektualci su nažalost otišli i ostali u inostranstvu. Tako da je vrlo bitno da se vraćaju školovani, sposobni ljudi koji mogu ovdje nešto da prinijeti razvoju školstva, razvoju društva. Većina mladih vidi alternativu života i rada u odlasku u inozemstvo, trbuhom za kruhom. No, rijetki su oni koji se vraćaju u našu zemlju kako bi radili. Haris se već dva puta vraćao u svoju domovinu. Ja bih rado rekao da ovdje ima perspektive za sviju, međutim to sad par trenutno nije tačno. Ja kad sam se vraćao iz Amerike, očekivao sam da će stvari ići brže naprijed nego što idu ovdje u Bosni. Samo je pitanje vremena da li mladi mogu da se strpe još idući možda 50 godina. Općenito, mladi ljudi imaju najveće izglede za zapošljavanje na neformalnom tržištu rada. Nažalost, naše državno uređenje je takvo da ne pruža perspektivu našim mlađim generacijama. Smatram da iz toga moramo izvući pouku. Zaključak, svako od nas pojedinac, moramo da nađemo način kako da mi dademo doprinos našoj državi. Mladi sa završenim srednjim stručnim obrazovanjem imaju vrlo slabe izglede na postojećem tržištu rada. U najvećoj mjeri ne uspijevaju se zaposliti na poslovima za koje su se školovali. Ukoliko smo svi profesionalni, ukoliko budemo svi odgovorni i odani našem poslu, onda ima i tekako budućnosti za naše mlađe generacije u Bosni i Hercegovini. Poražavajuća je činjenica da svaka četvrta zaposlena mlada osoba radi na poslovima koji su u potpunosti različiti od usmjerenja vlastitog obrazovanja, što uzrokuje značajne nedostatke znanja i vještina potrebnih za obavljanje posla. No sve je veći broj mladih i obrazovanih koji svoju budućnost žele graditi u svojoj zemlji. Može li država barem da im ne odmogne?